Evo, i klub saborskih zastupnika HSS-a i Radničke fronte zahtjeva izvanrednu sjednicu jer je u zemlji izvanredno stanje. Nikada nismo imali situaciju u kojoj se zapravo pravosuđe u potpunosti blokira, u kojem pratimo i svjedočimo kako Malenica i Plenković cipelare, mogu tako to opisati, službenike i namještenike na sudovima, te im ne samo da neće povećati plaću, iako su sucima nakon samo par dana bijelog štrajka dali veću povišicu nego što neki od tih službenika i namještenika imaju plaću, već su jučer donijeli nevjerovatnu odluku da neće radnicama niti platiti dane u štrajku. Interventna policija koja je jučer čuvala Plenkovića i vladu od tih radnica je uistinu alarm za uzbunu. U situaciji u kojoj je HEP oštećen za desetke milijuna eura, a gledajući ukupne gubitke tog važnog poduzeća možemo reći da je tu gubitak od 1,5 milijardu eura. Niko nije kriv, mir, ali novci su nestali. U tom smislu apsolutno podržavamo ovaj prijedlog i Jandroković danas kada je rekao da ne možemo mi sazvati izvanrednu sjednicu jer nemamo 76 ruku, pa nek on pokrene sazivanje izvanredne sjednice pa da vidimo koji to klub ne bi to potpisao. Naravno, to nije htio napraviti.